ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, prijatelji Laudato televizije, prvi je petak u mjesecu, na poseban način spominjemo se srce Isusovo, ono srce koje nas toliko ljubi, koje je za nas bilo probodeno i zato čovjek kada o toj ljubavi razmišlja, upravo se prekrasno i poklapaju ove riječi koje smo pjevali na početku misnog slavlja, ja se kajem Bože mili. I u tome kajanju prepoznajemo i veliko Božje milosrđe. Pa na početku ovoga misnog slavlja otvorimo se tome milosrđu i nemojmo se sramiti izreći sve ono što nosimo u svome srcu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Pomolimo se. Gospodine, daj da nas korizmena obnova pripravi na vaza. Prihvatili smo tjelesno odricanje, nek urodi duhovnim plodom. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Poslušajmo Božju riječ. Čitanje knjige Postanka. Izrael je volio Josipa više nego sve ostale svoje sinove, jer je bio dijete njegove starosti, pa mu napravi kićenu haljinu. Kako njegova braća opaze da ga njihov otac voli više nego sve ostale svoje sinove, zamrze ga, te mu nisu mogli prijaznu riječ progovoriti. Jednom njegova braća odu pasti očeva stada kod Šekema. Izrael reče Josipu, tvoja braća čuvaju stada kod Šekema, pa hajde da te pošaljem k njima. Tako Josip ode za svojom braćom i nađe ih u Dotanu. Oni ga opaze izdaleka. Prije nego im se približio, počnu se dogovarati da ga ubiju. I jedan drugomu reče, eno stiže onaj sanjar, hajde da ga sada ubijemo i bacimo u kakav zdenac. Možemo kazati da ga je proždrla divlja zvijer. Vidjet ćemo što će biti od njegovih snova. Ali kad je to čuo Ruben, pokuša da ga izbavi iz njihovih šaka i reče, nemojmo oduzimati njegova života, ne proljevajte krvi, nastavi Ruben. Bacite ga u onaj zdenac u pustari, ali ne dižite na nj ruke. Htio ga je tako izbaviti iz njihovih šaka i odvesti ga ocu. Ali kad je Josip stigao braći, oni si Josipa svuku njegovu haljinu, haljinu kićenu što je bila na njemu, pograbe ga i bace u zdenac. Zdenac je bio prazan, nije bilo u njemu vode, potom sjednu ručati. Kad podignu svoje oči, opaze povorku Išmaelaca gdje dolazi iz Gileada. Deve su im nosile mirodije, balzam i mirisavu smolu. Preprodavali su to u Egipat. Tada reče Juda svoje braći, što ćemo postići ako ubijemo svoga brata, a krv njegovu sakrijemo. Hajde da ga prodamo Išmaelcima, ali ne dižemo na nj ruke. Ta on je naš brat, naše meso. Braća ga poslušaju. U to naiđu ljudi, midijanski trgovci,
braća izvuku Josipa iz Denca i prodaju ga za 20 srebrnika Išmaelcima, a oni Josipa dovedu u Egipat. Riječ Gospodnja. Sjetite se čudesa koja učini Gospodin. On pozva glad na zemlju, sve zalihe uništi krušne. Pred njima čovjeka posla, Josip u ropstvo bijaše prodan. Sjetite se čudesa koje učini Gospodin. Sputaše uzama noge njegove, u gvožđe mu vrat staviše. Dok se ne ispuni proroštvo njegovo, Gospodnja ga riječ potvrdi. Sjetite se čudesa koje učini Gospodin. Kralj naredi da ga driješe, naroda poglavar oslobodi njega. Za gospodara ga stavi kući svojoj, za nadstojnika sveg imanja svoga. Obratite se i vjerujte evanđelju. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama narodnim. Drugu prispodobu čujte. Bjaše neki domaćin koji posadi vinograd. Ogradi ga ogradom, iskopa u njemu tijesak i podiže kulu, pa ga iznajmi vinogradarima i otputova. Kad se približilo vrijeme plodova, posla svoje sluge vinogradarima da uzmu njegov rod. A vinogradari pograbiše njegove sluge, pa jednoga istukoše, drugoga ubiše, a trećega kamenovaše. I opet posla druge sluge, više njih nego prije, ali oni s njima postupiše jednako. Naposljetku posla k njima sina svoga misleći, poštovat će mu ga sina. Ali kad vinogradari ugledaju sina, rekoše među sobom, ovo je baštenik. Hajde da ga ubijemo i imat ćemo baštinu njegovu. I pograbe ga, izbace iz vinograda i ubiju. Kada dakle dođe gospodar vinograda, što će učiniti s tim vinogradarima? Kažu mu, opake će nemilo pogubiti, a vinograd iznajmiti drugim vinogradarima, što će mu davati urod u svoje vrijeme. Kaže im Isus, zar nikada niste čitali u pismima? Kamen, što ga odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo. Kakvo čudo u očima našim. Zato će se, kaže vam, oduzeti od vas kraljevstvo Božje i dat će se narodu koji donosi njegove plodove. Kad su glavari svećenički i farizeji čuli te njegove prispodobe, razumjeli su da govori o njima. I tražili su da ga uhvate, ali se pobojaše mnoštva, jer ga je smatralo prorokom. Riječ Gospodnja. Približava nam se Uskrs, ali prije toga treba proći veliki petak Isusove patnje i smrti. I naš život upravo je takav. Potrebno nam je ići putem Isusa Krista. U nebo ne dolaze polovni ljudi. U nebo ne dolaze polovnjaci. U nebo se ulazi savršeni svet. Evo zato je potrebno pročistiti
samoga sebe, maknuti od sebe sve oklope vlastitoga egoizma i sebeljublja, potrebno je maknuti sva ogovaranja, sve laži i sve ostalo. I kada se započne taj proces i kada se vide rezultati, onda čovjeku nije ništa teško ostaviti, to jest biti ustrajan. Da je Božja milost na djelu. Ali potrebno je učiniti tu promjenu. A kada promjena počinje? Promjena počinje kada se okrećemo bližnjemu, a ne sebi. I najveći problem je, znate, ono naše ja, naš egoizam. Kada čitav život, čitav svijet mjerimo prema nama samima. I onda zapravo to naše ja, naš vlastiti egoizam se zatvara i onda jednostavno ne dopušta da budemo djelitelji ljubavi. Znate, slikovito rečeno, potrebno je učiniti jednu stvar. Potrebno je maknuti se od svoga ogledala u kojemu promatramo samoga sebe. Znate, nekada kada se uređujemo, onda gledamo, aha, da li mi je kosa ovako ili onako, da li mi je ovdje neka crta krivo. Možemo stajati po sat vremena. Po sat vremena samo da bi se drugima svidjeli i da bi bili lijepi, ta naša vanjština. I divimo se onda samima sebi kako smo se lijepo uredili, kako ćemo se lijepo prikazati drugima i tako dalje. Ali taj pogled potrebno je ipak okrenuti prema drugome. Potrebno je okrenuti i prema onima koji su potrebni našega vremena. Potrebno je okrenuti prema onima koji su bolesni i nemoćni. Potrebno je okrenuti se prema vlastitoj župnoj zajednici. Potrebno je spremnost da činim dobro za dobro svih. Evo, imamo prekrasan primjer i poticaj u našemu spasitelju Isusu Kristu. Čuli smo potresnu prispodobu u evanđelju. Nijedan zemaljski otac ne bi postupao kao u ovoj Isusovoj prispodobi. Ali nebeski otac odlučio je ići do kraja, do one ludosti križa, kako će se izraziti sveti Pavo. Izručio je svoga sina osudi, izrugivanju, križu, sramotnoj smrti. I to je ta zapravo neshvatljiva Božja ljubav, koju zapravo kada ju prepoznajemo, ona nas stavlja u stav duboke poniznosti i zahvalnosti. Evo, znate, kada smo na svetoj misi i koja je spomen čin žrtva Isusove ljubavi, kada smo je svjesni, mi ne možemo biti nezainteresirani. Na misi onda ne možemo tada sjediti sa prekriženim rukama ili prekriženim nogama, ili kad u prvom redu po nekoliko ljudi sa prekriženim nogama sjedi, kao da se nalazi na nekoj predstavi, još ovako ruke ako se stavi, pa čovječe, gdje si došao? Ovdje se dolazi žrtva ljubavi koja ti se daruje. Da li si svjestan toga? Ako ništa ne osjećaš, imaj barem poštovanja prema onima koji su ovdje došli sa otvorenim srcem, sa predanjem. Koliko su važne te geste? Ne pričati ili ne tipkati po mobitelu ili komentirati neke stvari, jer ovdje se Isus daruje za tebe. Jer onda gubimo one trenutke važne koje se događaju u svetoj misi. Evo, da li smo naučili što god iz Isusove smrti? Ovu Isusovu prispodobu trebalo bi čitati kao povijest svakoga od nas. Kao jedan osobni upitnik svakome od nas. I zapravo, nije li svaki ljudski život, ako ćemo gledati na neki način, kao jedan vinograd koji je oblikovan Božjom rukom. I povjeren je nama kao najamnicima da ga obrađuju. Ako nam je nešto povjereno, to treba donijeti roda. I postavimo se pitanje,
zapravo koliko je puta Isus htio ući u naš vinograd. Koliko je puta našao zazidana vrata, koliko je puta vidio da se skrivamo, da mu se ne pokazuje. Možda nismo bili toliko radikalni kao što su bili ovi u evanđelju, ali upravo čovjek kada ne primjećuje Boga ili kada bježi od Boga, zapravo zatvara i svoj pogled i prema bližnjemu i prema svemu ostalome. I tada zapravo nastaje korov u duši. Korov u duši koji sprečava čovjeka da ide dalje. Zato sjetimo se koliko je milostan dolazak na svetu misu. Evo ono što bih vam htio reći, onako povjeriti zajedno s vama. Evo Bogu hvala da imamo ove prijenose preko svetih misa. Bogu hvala na tome. I koliko zapravo to znači mnogim bolesnima koji se nalaze, oni koji ne mogu ići na misu. Ali evo mi svećenici primijetili smo da se danas počelo praviti veliki kompromis. Pa evo ne stigne, moram skuhati ručak, pa evo pa mogu ja pratiti preko svete mise, preko televizije nedjeljnu svetu misu. Počeli smo malo previše praviti kompromise. Počeli smo nekako previše biti komotni. I zapravo zaboravljamo Gospodinu dati žrtvu naše ljubavi, da uistinu dođemo i da darujemo taj dar. I zato znajmo iskoristiti sve darove koje imamo na onaj pravi način. Na način koji će biti na našu korist, koji će biti nama na blagoslov. Ono što smo rekli, ne smemo ući i nećemo ući u nebo kao polovni ljudi. Ako pravimo kompromise, a prvi kompromis ako radimo sa Gospodinom, Gospodine, pa ja ću te pratiti evo kao nekakvi film ili nešto drugo. Ne. Trebamo sebe darovati. Evo zato se sjetimo da upravo i ovakovi susreti na svetoj misi jesu oni susreti koji nas potiču ovako i preko televizije da još više sudjelujemo uživo u svojoj vlastitoj župnoj zajednici, da još više prepoznamo tu ljepotu susreta sa Isusom u sakramentu i pričesti kada dolazimo, da primamo živoga Boga u svoja usta i u svoje srce. I tada zapravo nastaje nešto novo. Evo ne bih htio da ovaj nagovor završimo na neki način kao nešto negativno. Ma ne, zapravo ovdje govorimo o ljubavi koja se daruje tebi i meni. Isus moli za svakoga od nas. Isus moli govoriti, prepoznaj me u svome životu. Prihvati milosti koje ti darujem. Evo dok moćnici ovoga svijeta žele uzeti sve za sebe, da im narod služi, dotle Isus čini upravo suprotno. Kao onaj kralj koji on služi i koji nama daruje svoje bogatstvo. A najveće bogatstvo jest upravo dar neba. Biti sa Gospodinom kroz svu vječnost. A taj dar neba upravo počinjemo skupljati i otvarati kada imamo oči za bližnjega. I taj dar neba na neki način ustrajemo na putu milosti kada sudjelujemo na svetoj misi. Kada prepoznajemo ljepotu dostojanstva svete mise i kada to čuvamo i jedan drugome svjedočimo. Evo, bez obzira gdje se nalazili u ovome trenutku, bez obzira u kojem dijelu Hrvatske ili svijeta, mi smo jedna velika obitelj. Molimo jedni za druge, prikazujemo jedni druge presvetome srcu Isusovu, da svaki dan prepoznajemo tu milosrdnu Isusovu ljubav koja nam se daruje i da tu ljubav darujemo jedni drugima. Amen. A sada ćemo se pomoliti, otvorimo svoje srca, izreći ćemo jedan dio molitava, ali sve one molitve koje možda nećemo pročitati, sve su one uključene i u nakanu ove svete mise. Za Laudato televiziju, sve djelatnike, suradnike i prijatelje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Majko, privedi zabludjelo dijete spasitelju Isusu Kristu,
da ozdravi njene rane i vrati dostojanstvo djeteta Božjega i vrati joj radosno srce, molimo te. Za ozdravljenje Dalibora Stankovića, za njegovu obitelj, da im Gospodin udjeli snagu i mir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za zdravlje i zaposlenje Mirele Karačić, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za zdravlje Drage i njene obitelji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ozdravljenje prijateljice Ester i jedne i još jednu molitvenu nakanu, molimo te. Gospodine, za ozdravljenje mlade trudnice koja je u bolnici zbog epilepsije, njenu bebu, obitelj i cijelu bolnicu i sve bolesnike, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za gospođu Branku, njenu obiteljsku i materijalnu situaciju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za obraćenje i zdravlje obitelji Vukelja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za povratak u domovinu neka nam Gospodin pokaže pravi put za nas i našu obitelj i za sva pomirenja unutar obitelji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za pronalazak Đonija Pavlovića, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za trudnicu Anu i njezinu obitelj, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za Nedjeljku, Bernardu i Nikolu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Presveto srce Isusovo i Marijino i sveti Josipe, hvala na uslišanim molitvama i velikim primljenim milostima u tijeku bolesti supruga, kao i za njegovo obraćenje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve žive i pokojne članove obitelji Marić, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za pokojnu prijateljicu Mariju Keller, primi je u svoju domovinu svjetla, mira i u zajedništvo svojih svetih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti, Gospodine, na tvojoj ljubavi i dobroti. Usliši naše molitve po svojoj svetoj volji. Po Kristu, Gospodinu našemu. Sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, primi ovu žrtvu. Njome nas pomiruješ sa sobom i nastavljaš dijelo našega spasenja. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući, vječni Boži. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo od sebičnosti, te u ovome prolaznome svijetu postignemo neprolazno spasenje. I stoga sa svima svetima i anđelima hvalimo te i kličemo. Sve.
uistinu, sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, tvoju smrt, gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slavići dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavršio ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše o tvome smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa svetim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir gospodnji bio vazda s vama. Taj Kristo mir pružite jedni drugima. Mir s tobom. Oduzimaš grijehe svijeta, smiješ.
Evo jagenca Božega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagenčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Dušo Kristova, posveti me, tijelo Kristovo, spasi me, krvi Kristova, napoj me, vodo iz prsiju Kristovi, operi me, muko Kristova, okrijepi me, o dobri Isuse, usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti da se odjelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovjedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u sve vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Sveta pričest Gospodine nek nas obnovi. Očišćene od staroga zla, neka nas uvodi u zajedništvo spasa. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.